Hause. Sveti naš oče Franjo, molimo te radi svetih rana gospodina našega Isusa Krista, koje kao nagrada za sve tvoje kreposti od gospodina darovane rese tvoje časno tijelo. Pomozi nam da osjetila svoga tijela upravljamo prema volji svemogućega Boga. Izvrši u nama onu promjenu života koju si ti započeo. Izmoli nam od gospodina Boga pokajanje i pobožnost, vjeru, ufanje, ljubav, strpljivost, čistoću duše i tijela, a u svemu tome pravu ustrajnost da na svršetku ovoga života zavrijedimo doći k tebi gdje se ti veseliš nagradi za svoje napore i da se uzmognemo ondje s tobom radovati gdje neće više biti nikakve žalosti ni boli, nego gdje će uvijek ostati vječna radost, koju neka nam sveti oče po tvojem zauzimanju za nas udijeli Isus Krist, sin prečiste djevice Marije, koji u jedinstvu s ocem i presvetim i životvornim duhom živi i kraljuje u sve vijeke vijekova. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Prignite glave na blagoslov. Neka vas blagoslovi gospodin i neka vas čuva. Amen. Neka vas licem svojim obasja i milostim nek vam bude. Amen. Neka pogled svoj gospodin svrati na vas i mir vam podari. Amen. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Veselo kročim stazom života, osaminoga, hranjenje gazi, zalogaj skroman, rastužna pjesma, moja je duša, radost i česma. Jer ja sam krasnik velikoga kralja, poslana razkršća života. Gospina vječnoj dovodim goste, svijetu reče što je ljepota. Jer ja sam glasnik velikoga kralja, poslana razkršća života. Gospina vječnoj dovodim goste da svijetu reče.